Stari grad Pazin, Pazinski kaštel, prvi se put spominje 983. godine, mada je kao naselje postojao i puno prije. Sagrađen je na strmoj litici iznad duboke Pazinske jame kraškog ponora rijeke Pazinčice. Pazinski kaštel jedinstveni je primjerak feudalne fortifikacijske arhitekture, a osim obrambene uloge imao je i funkciju sjedišta Pazinske grofovije. Ova masivna i dobro očuvana srednjovjekovna utvrda ima dugu i burnu povijest kroz svojih 1000 godina. Od 1996. unutar kaštela nalazi se muzej grada Pazina. Stari grad Pazin sagrađen je na strmim liticama iznad duboke, moćne jame koja je oduvijek bila predmet priča, legendi i interesa. Masivna i dobro očuvana utvrda ima dugu i slojevitu građevinsku povijest, od 10. do 19. stoljeća, a prvi se put spominje u ispravi njemačkog cara Otona II. Iz 983. godine kao Castrum Pisinum, mada je Pazin kao naselje postojao puno prije. U to vrijeme je oko kaštela postojao jarak, a u kaštel se ulazilo kroz 5 vrata pomoću pokretnih mostova. Iza zidina kaštela razvijao se i gradić. Otada je stari Pazin tijekom nadolazećih stoljeća prošao burnu povijest. Ono po čemu se razlikuje od svih istarskih, a i mnogih drugih sličnih utvrda, jest to što nije poput okolnih starih gradića smješten akropolski na vrhu brijega, već nad 130 metara strmim ponorom, gotovo na najnižoj točki grada. Kaštel je jedinstven primjerak feudalne fortifikacijske arhitekture, a osim obrambene uloge imao je i funkciju sjedišta Pazinske grofovije. Sredinom 12. stoljeća utvrda i posjed darovnicom postaju vlasništvo grofa Menharda von Schwarzenburga, osnivača Pazinske knežije ili grofovije. Izumiranjem Menhardova roda, Pazinska knežija prelazi u vlasništvo goričkih grofova. Područje središnje Istre je od 1374. pa sve do 1818. godine bilo pod dominacijom Austrije, ispočetka kao privatni posjed obitelji Habsburg, a kasnije kao sastavni dio carstva. Grb na Pazinskom kaštelu iz 17. stoljeća najsloženiji je kameni grb na području cijele Istre. Grb spada u dvojne jer je nastao sjedinjavanjem grbova dvije obitelji, obitelji Auersperg i obitelji Herberstein. Kroz burnu povijest izmjenjivalo se još nekoliko vlasnika, pa tako danas nalazimo još nekoliko grbova. Nakon Drugog svjetskog rata kaštel je postao vlasništvo države. Danas je tu smješten gradski muzej. Stalni postav muzeja prikazuje pazinštinu od prapovijesti do ranog srednjeg vijeka, arheološke prapovijesne, antičke i ranosrednjovjekovne nalaze te kamene spomenike. 1639. godine izvedena je kapelica Svete Marije Djevice na drugom katu polukružne kule s drvenim oltarom, koji je u 18. stoljeću zamijenjen mramornim. Tijekom 18. i 19. stoljeća, kad obrana više nije bila u prvome planu, radovi na utvrdi bili su prvenstveno vezani za poboljšanje uvjeta stanovanja. Napravljeni su otvori za prozore, te je podignut tornjić sa satom i preslicom za zvono. Smješten u četvrtastoj obrambenoj kuli, stalni postav Pazinski kaštel i bune kmetova u 15. i 16. stoljeću prikazuje u nekoliko tematskih cjelina povijest kaštela. U posebnom dijelu izložene su rekonstrukcije kmetskog oruđa, srednjovjekovno oružje i sprave za mučenje. Zbog svog smještaja i arhitektonskog oblikovanja, Pazinski kaštel se smatra jednim od najvrijednijih primjeraka naše fortifikacijske baštine. Kao spomenik kulture prve kategorije spada u red najbolje očuvanih istarskih, ali i hrvatskih utvrda uopće. Burna povijest ispisana u zidovima ovog prekrasnog i očuvanog zdanja predstavlja pravi dragulj i neprocjenjivo bogatstvo hrvatske kulturne baštine.
Znameniti francuski pisac Jules Verne posvetio je Pazinskoj jami i kaštelu glavnu dramaturšku ulogu u svome romanu Matijas Sandorf. Verneovi opisi Pazinske jame potakli su čuvenog francuskog speleologa Martela da u 3 navrata potkraj 19. stoljeća dođe u Pazin istraživati pazinsko podzemlje.